Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u ZIP. U nedjelju počinje prikupljanje potpisa za referendum o promjeni izbornog sustava, no iz inicijative Narod odlučuje poželili su se kako ih u dva najveća grada, Zagrebu i Splitu, lokalne vlasti sabotiraju. Zagreb, Split, Nova Gradiška i još neki gradovi. U gradu Zagrebu smo prijavili 317 lokacija da bismo u priopćenju grada Zagreba dobili da moramo platiti pola miliona kuna. No nemaju toliko novaca pa su u metropoli izabrali samo 20 lokacija. Smatramo da je neprihvatljivo da nas se izjednačava sa političkim strankama koje onako i ovako dobivaju proračunska sredstva u koju plaćaju građani glasači. No to i ne čudi jer Bandić podržava Plenkovićevu tanku saborsku većinu, a možda su i razlozi druge prirode. Spomenuli ste grad Zagreb, ali vi dobro znate da je zadnji put kada je vaša inicijativa, odnosno gospođa Makić, prikupljala potpise u gradu Zagrebu, dobila besplatno štandove, nakon čega je gradonačelnik Bandić dobio i optužnicu za zbog toga. Mislim da je bilo riječ o donaciji, pa je zbog toga bilo optužnica, ali glavno ovdje nije riječ o štandovima, ovdje je riječ konkretno o mjestima izjašnjavanja, znači mjesta koja su javni prostor koji koriste svi građani Republike Hrvatske. No kako se radi o inicijativi povezanoj s Željkom Markić, koja je pak povezana s crkvom, tako ne čudi što je Hrvatska biskupska konferencija dala zeleno svjetlo da se prikupljaju potpisi ispred crkve. Drago nam je prije svega da nas je podržala Hrvatska biskupska konferencija i da ćemo evo moći prikupljati potpise ispred crkva, što je bila zapravo praksa i prijašnjih godina. Nikada se nisu prikupljali potpisi u samoj crkvi jer bi to bila svojevrsna blasfemija. Smanjuje se tako broj lokacija, no iz HDZ-a i SDP-a smatraju da inicijativa svojim djelovanjem želi smanjiti prava nacionalnih manjina. Njihov nelegitimitet ulaska u Hrvatski sabor zbog broja glasova dovodi do određenih političkih trgovina i korupcije, pogotovo prilikom formiranja vlade i proračuna. Jer kako tvrde iz inicijative smatraju da su manjine pozitivno diskriminirane sa 8 zagarantiranih mjesta u Zaboru, bez obzira koliko glasova osvojili na izborima. O tome vam govori i gospodin Bauk u svome intervju u Novom listu koji govori da je nelogično da se vlade formiraju, da je opstanak vlade, dakle da je isključivo dakle vezan na nacionalne manjine. Tako su prema riječima iz ove inicijative i kako tvrde Arsenu Bauku, nacionalne manjine trnu u oku kad su izborna preslagivanja u pitanju. A pravo je pitanje hoće li inicijativa uspjeti skupiti potreban broj glasova u 2 tjedna koliko će prikupljanje trajati. Potrebno je 380.000 potpisa. Osim članova inicijative Narod odlučuje, na Markovu trgu danas su bili i članovi Živog zida. Opet su apelirali da se legalizira indijska konoplja. Korištenje stabljike industrijske konoplje mora biti dozvoljeno u cijelosti, a ne samo korištenje sjemena, tvrde čelnici Živog zida. I mi smo prošle godine u 11. mjesecu dali novi zakonski prijedlog, danas je u Saboru na čitanju, a radi se o tome da se ukine jedna linija teksta koja onemogućava hrvatskim proizvođačima da koriste cijelu biljku. U ovom trenutku dozvoljeno je hrvatskom proizvođaču koristiti samo sjeme, dok 98% biljke, a to znači listi i stabljika, je zabranjeno. Tvrde kako Hrvatska sprječavanjem korištenja biljke u cijelosti gubi veliki dio novca, a zasigurno bi to mogli dobro unovčiti, jer smo turistička zemlja poput Nizozemske. Jedan Amsterdam godišnje zaradi 2 milijarde dolara isključivo u rekreativne svrhe, onda vam je jasno koja je tu šteta za naše gospodarstvo. Osim toga, konoplja može pomoći u raznim drugim stvarima. A da ne govorimo o još većoj šteti, a to je da 130.000 ljudi koji su bolesni od raka ili 20.000 ljudi koji su bolesni od multiple skleroze nemaju jednostavno pristup toj supstanci. Hrvatskim građanima treba omogućiti da kupuju konoplju od OPG-ova, a ne da kupuju uvoznu, tvrde čelnici Živog zida. Mailovi s privatne e-mail adrese Martine Dalić cure u javnost, no ne curi Plenkovićeva podrška svojoj desnoj ruci, spomenutoj potpredsjednici vlade. Podsjetimo, jučer je poručila kako bi opet sve učinila u interesu Hrvatske. Procurili su kompromitirajući mailove potpredsjednice ministrice Dalić. Ona tvrdi da je sve po zakonu, oporba traži ostavku. Što mislite? Pa ja mislim da bi trebala dati ostavku, jer mislim to nije u redu. I već je i prije trebala dati ostavku, jer to je moje mišljenje. Pa slušajte sad,
oporba već stalno radi samo na greškama. Još nikada nije kazala šta bi oni napravili. Ja ne razumijem se baš u taj dopis kako je bilo, ali po meni jednom treba da kažu šta bi oni napravili. Ne samo na greškama raditi drugih. Ostavka. Zašto? Ostavka. Todorić nije niti 10% kriv. Koga krivite? Sebe. Jesam sebe. Sebe krivim. Zašto? Prvo svega, prije svega sebe, onda svojeg šefa, jer sam zaposlenik Konzuma. Govorim konkretno, konkretno. Sad ne znam kako je kazao, toliko, mislim, ne mogu kao kršen da ja nekoga unapred kažnjavam i da kažem da je krivo ili nešto. A novinari svašta pišu, svašta govore. Pa u principu bi trebalo biti da je prava oporba, tako bi trebalo i biti. Mislite da bi ministrica trebala otići? Pa ja mislim. Pa sad pitanje je da li se moglo nešto bolje, ali u svakom slučaju posle svih ovih akcija možda čak i da bi trebala otići. Svak radi svoj posao. To što su procurili, to su patke. To svaka da prostite, stvar koja nije dokazana pravo, nema komentara. Zašto? Ministrica je rekla da su to istiniti mailovi. Pa, istiniti. A što je od toga? Ko je izvukao koristi? Je li neko plaćen zato što je to bilo? Nije. Nema dokaza. Znači, ako je ona tražila informaciju od nekoga stručnog, normalna stvar. I nije vam sporno što je platila milijun? Onaj koji je to izdao, to znači da je špijun od Agrokora. Što da vam kažem, trebalo bi otići onaj i gospod Plenković, kako nas radi, kud nas vodi. Hvala vam. Molim. Čujete, tome ne zna raspet, ono Sveti Ilija. Niko ništa tome ne zna. Znate šta, jedni su tamburaši otišli, drugi su došli. Na dolazeći In Music Festival iz godine u godinu privlači sve veći broj posjetitelja, pogotovo turista, te tako puni i gradsku blagajnu. No organizator je nekoliko dana u medijskoj borbi protiv Hrvatskog Telekoma. Čak su pozvali HT da ne krši Ustav. S nama je u studiju gospodin Zoran Marić, direktor In Music Festivala. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dakle, za početak, ono što najviše zanima gledatelje, hoće li se In Music održati? Pa evo, sad po zadnjim informacijama, HT je odgodio svoju namjeru da postavlja trajnu baznu stanicu za sljedeću godinu. Dakle, ove godine ćemo se održati. Pitanje što će biti u buduće. Dakle, problem nije nestao, on je trenutno odgođen, jer očito je pod pritiskom javnosti HT ustuknuo, ali je opće bizarno da o tome raspravljamo, da smo opće došli tu situaciju da HT ugrožava održavanje Music Festivala zbog toga što žele postaviti trajnu baznu stanicu na Jarun u sred otoka Hrvatske. Dakle, to je ono da evo, obavijestimo gledatelje koji ne znaju, to je dakle zapravo bio problem, ta odluka HT-a. To je problem. HT je podnio zahtjev da postavi trajnu baznu stanicu bez uopće da razgovara o festivalu, što je sa festivalom o postavljanju te trajne bazne stanice, a tu baznu stanicu, dakle od 25 metara visine, žele postaviti isključivo zbog In Music Festivala, zato što po njihovom priznanju, dakle In Music Festival privlači ogroman broj ljudi i da bi oni mogli svoju uslugu koju su prodali publici, odnosno svojim korisnicima, pa da im mogu koristiti mobilni internet na festivalu, žele postaviti trajnu baznu stanicu. Ne brigajući ih da li se festival može održati uopće. Dakle, potpuno stavljaju. Kako bi ta stanica zapravo ugrozila festival? Ugrozila bi ga tako što je festival već popunio u potpunosti svoje kapacitete. Dakle, mi smo rasprodani bili prošle godine, gotovo sigurno ćemo biti rasprodani i ove. Dakle, iznimno je bitno kod masovnih okupljanja da je protočnost ljudi, dakle da ljudi kad hodaju po festivalu i odlaze od pozornice do pozornice, da je to nesmetano i da ne dolazi do zagušenja. Dakle, to je nešto što organizatori festivala imaju zakonsku odgovornost za tako nešto na što paze. Mi prolazimo postoji Europe organizacija u Europi gdje se nalaze svi europski festivali susreću i najvažnija tema je upravo sigurnost posjetitelja na festivalu. Dakle, ako se na tome ne pazi, na to može dogoditi doći do smrtnih posljedica, što mi kao organizatori ni na koji način ne možemo dovesti publiku u opasnost. Kako to da s druge strane HT poručuje da osim što podržava festival, da ni na koji način ne ugrožavaju posjetitelje? Pa nemaju o tome pojma. Evo, zato to tvrde. Pa jel oni znaju išta o organizaciji festivala? Ne znaju. Dakle, to je jedna floskula, jer da nije, da oni podržavaju festival, da je to istina, da to imaju veze i s čim, i da znaju o tome nešto, ne bi nikada
palo na pamet da u prostor masovnog okupljanja podnesu zahtjev i pokušavaju iza leđa skrivečki postaviti takav objekt bez znanja organizatora. Dakle, to je čista floskula, neistina i to je nešto što se mora spriječiti jer jednostavno grad Zagreb je ipak postupio odgovorno u ovom trenutku, nije izdao dozvolu još uvijek za postavljanje te bazne stanice. Nadam se da im neće ni izdati. Mi smo se obratili gradonačelniku Bandiću jer gradonačelnik već 4 godine podržava je pokrovitelj Music Festivala i svake godine dolazi na Music Festival i vidio je koja je to razina događanja i koja kako je koristi. I Music Festival donosi gradu, tako da vjerujemo da će gradonačelnik Bandić u konačnici, ako nitko drugi to nije u kadar napraviti, ali da će gradonačelnik Bandić donijeti mudru odluku, kao što je, zahvaljujući gradonačelniku Bandiću, smo mi je festival i toliko napredovao zadnje 4 godine, da gradonačelnik neće dozvoliti da jedna bespotrebna potpunost instalacije ugrozi održavanje festivala. Jer on ima dovoljno mjesta da HT može postaviti baznu stanicu na, ne znam, kod Malog jezera, to je recimo najbolja lokacija, jer tamo drugi teleoperateri koji su konkurenti HT-u mogu postavljaju privremene bazne stanice za vrijeme In Music Festivala i na taj način zadovoljavaju potrebe svojih klijenata kojih naplaćuju tarife. Tako to može napraviti, mogu napraviti trajnu baznu stanicu kod Malog jezera. Spomenuli su da žele poboljšati internet za ugostitelje na Irunu. Tamo su svi ugostitelji kod Malog jezera, nema nikoga na otoku Hrvatske mladeži ili otok Hrvatske mladeži je rezerviran za rekreaciju. Tako da ne vidim zašto bi taj problem uopće postojao. Ali evo, mi se moramo inzistirati na tome da se te stvari ne događaju, da se festival trajno može održavati. Jer ne vidim kome bi bio interes da se In Music Festival više ne održava u Zagrebu. Dakle, da se dogodi sljedeće godine da ta stanica zaista bude tamo izgrađena, to bi značilo da zapravo festival se ne može više održavati na toj lokaciji. Ne može se održavati jer jednostavno mi kao organizatori, pa to je prvi svega moralna, na kraju i zakonska odgovornost da moramo brinuti o sigurnosti posjetitelja i mi kao netko ko se 11 godina radimo festival na otoku Hrvatske mladeže, vrlo dobro, ako je itko ekspert, mi smo sigurno eksperti za to i stručnjaci kako je, što je sigurnosno postavljanje festivala, da nitko ne bude ugrožen na festival, da se ljudi uživaju sretni i zadovoljni u svojim kućama. Rekli smo svake godine sve više posjetitelja, turista, festival je dobio brojne nagrade, međutim vi ste rekli da imate malu podršku grada ili države ili nedovoljnu kada je riječ o financijama. Može li se znati koliki je budžet festivala, kolike su potpore zapravo? Potpore od grada su sve veći i veći i turističke zajednice grada Zagreba i to nas stvarno ohrabruje i veseli. Dakle, to su napreci, mogli bi biti veći, ali su svakako napreci. Dakle, festival sigurno definitivno uživa najveću potporu turističke zajednice grada Zagreba, samo grada Zagreba, gradonačelnika Bandića i to nam je doista pomoglo da festival ostvaruje takve ozbiljne i značajne turističke rezultate. Sad je na potezu država da, kao što je vlada evo, prošli tjedan izglasala, usvojila potporu Ultra festivalu u Splitu, vrijeme da to vlada isto to napravi za Music Festival koji je se održava, dakle je afirmira kontinentalni turizam i svi znamo da je daleko teže dovesti strane posjetitelje u Zagreb, odnosno u kontinentu, nego na more, jer more je sa atrakcije sama po sebi. Tako da naš rezultat je utoliko veći, pogotovo u situaciji gdje je sama utakmica, borba za među festivalima daleko veća u ovom području rock glazbe festivala nego EDM glazbe, zato što je puno više festivala koji u Europi, ih par tisuća festivala, velikih festivala koji se održavaju u Europi, doista nije lako doći do velikih glazbenih imena i naravno privući ljude da dolaze iz centra glazbene industrije, recimo iz Britanaca koji dolaze u Zagreb, a ne idu u svoju zemlju na ogromne festivale koji imaju tradiciju preko 50 godina. Dakle, naš rezultat je tu jako veliki i rezultat nas kao festivala, ali i zajednice cijele. Nije to samo naš uspjeh. To je uspjeh dakle, očekujete da će država ipak ove godine, odnosno u buduće prepoznati kvalitetu festivala, ta financijska injekcija ipak bi vam pomogla? Presudno bi bilo, vidite kako presudno u toj utakmici. Naša utakmica je daleko veća i teža jer mi smo hrvatski festival. In Music je hrvatski zagrebački brend. Ultra nije. Ultra je međunarodni brend koji je došao u Hrvatsku. Ako im se ne svidi, ako nisu ne budu bili zadovoljni rezultatima, oni će otići. Mi ćemo otići ako nas natjeraju na to, kao što za ovaj slučaj, kao što se sad dogodilo u potpunosti bizarno, dakle sa HT-om, ali nadam se da se to neće dogoditi. To doista nije nikom u interesu. Ali kao hrvatski brend nemamo namjeru nigdje ići sa festivalom, već želimo afirmirati taj festival koji je već sad postigao ogromne rezultate još više u budućnosti.
Da samo evo za vas jedna ekskluziva. New Musical Express, dakle institucija glazbenog novinarstva koja je faktički nastala i zahvaljujući kojem je, su i Beatlesi postali to što su postali, je već drugu godinu za redom uvrstio Music Festival među 12 najboljih festivala na svijetu. Dakle, to su ogromna priznanja i ogromni rezultati koji mislim da nema, jako je teško doći do te razine prvo da vas uopće prepoznaju u svijetu u takvoj velikom broju festivala, da publika dolazi redovito na festival, da dolazi u svećem broju, a iznimno je teško dobiti te velika svjetska imena. Jer u toj ponudi koja postoji, pa zašto bi došli kod vas? Ako u Njemačkoj borba za te izvođače, pa mi imamo jači program nego jedan austrijski festival. Koliko tu financije dakle, igraju ulogu? Kad biste dobili taj novac države, bi li to značilo i, možemo reći, više izvođača, više dana? Ili sigurno. Dobili bismo neke izvođače koje niste mogli do sad možda? Upravo to. Pa to su taj način da bismo mogli biti konkurentni, mogli bi dobiti jače izvođače, mogli bi imati više, dakle, više nešto publike strane, s te strane, ali je bitna stvar da bi imali tu stabilnost da izvođači i ovako žele doći na Music Festival, ali bismo ih izvjesnije mogli bi biti sigurniji da će oni sigurno da će doći ovdje jer bi mogli konkurirati drugim festivalima. To je iznimno bitno i bitno je za ta promocija i grada i države putem društvenih mreža. Zadovoljstvo sa svih strana bi zapravo to bilo. Svima je dobro. Ali evo, vjerujem da će to ići u tom smjeru. Dakle, to je segment da i Ministarstvo turizma i Hrvatska turistička zajednica bi trebali više novaca izdvojiti za potrebe grada Zagreba, jer turizma grada Zagreba, jer taj turizam grada Zagreba ako dođe u grad Zagreb, ne ostaje samo grad Zagreb. On se širi na druge županije i na Dalmaciju, to je dakle, korist cijele Hrvatske. Eto, mi vam želimo puno sreće s organizacijom i ove i svih narednih godine. Nadamo se da nećete nigdje otići. A ja sam isto. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam. Nakon niza prosvjeda vezanih za slučaj Magnolija, odnosno obnove Trga žrtava fašizma, danas je na njemu po prvi puta održana i sjednica resornog skupštinskog odbora za prostorno uređenje. I prije nego je sjednica na otvorenom počela, trzavice između članice odbora, bivše ministrice graditeljstva, koja o građenju valjda nešto zna. Ovo tu ćete po čemu hodamo micati. Tako, čisti se i vraća se nazad. Tako je. I tu gdje sad hodamo su predviđene zapravo denivelacije u odnosu na kupe. Tu, odnosno ovdje, ove rupe. Ovo će ostati tako kako je. Ovo mičite i vraćate nazad. A nazad naprijed, povuci potegni, bilo i na samoj sjednici. Dakle, ovo je paviljon, ovo je tu gdje sjedimo, gdje stojimo, a odavde od ove debele do ove tanke. Tako, to se mijenjaju te stepenice. Šta je ispod stepenica? Znači, zrakoprazan prozor, ništa. Zrakoprazan prozor, ništa. Podrum ili ne? Ne, podrumom ide, znači, tek od ove, znači, od ovog ovdje dijela od ovih stupova, polovica, znači, od ovih stupova, kako su ovi stupovi, polovica prema ovamo ide podrum. Tenzije ne čude, s obzirom da su članovi odbora za prostorno uređenje tvrde tek dobili dokumentaciju vezano za, kažu, tako bitan projekt koji se tiče prostornog uređenja. Napominjem da prije ovoga odbora smo mi kao Odbor za kulturu molili i odazvali su se iz ureda gradonačelnika i konzervatori i ljudi koji su i stoje iza ovoga projekta. Do danas nismo dobili nikakve materijale, iako smo ih trebali prije sjednice dobiti, tako da sve ostalo ide nakon sjednice, ali ono što nas posebno interesira, to je situacija da nije bilo javne rasprave. Osim što nije bilo rasprave, nije bilo ni javnog natječaja, tvrdi Anka Mrak-Taritaš. Minimum pristojnosti je provesti arhitektonsko-urbanistički natječaj, javni arhitektonsko-urbanistički natječaj. Osim toga, to je obveza iz GUP-a grada Zagreba. Što zapravo želim reći? Mi često znamo za neke privatne parcele reći investitoru morate raditi javni natječaj, a grad kad krene u takav jedan zahvat se odlučio to raditi bez javnog arhitektonsko-urbanističkog natječaja. To je razlog zašto smo se odlučili imati sjednicu odbora, započeti ovdje na terenu da vidimo o čemu je riječ. A kritike je očekivano opet uputio i žestok Bandićev kritičar. Zašto se nije konzultiralo Vijeće gradske četvrti Donji grad, koje prema statutu grada Zagreba za ovakve zahvate isto tako moralo biti konzultirano i moralo dati svoje mišljenje. Sada ćemo imati, tražili smo isto tako opsežnu dokumentaciju, trebat će neko vrijeme dok se ona analizira da vidimo da li je grad ima sve dozvole koje treba imati. Sumnjamo da je tome tako. I ono što će recimo biti, ono što ćemo mi tražiti bar jest da stanu, da hitno se obustave radovi na Trgu žrtava fašizma.
Osim toga, napominju kako je ovo trebalo biti samoodržavanje, što se na kraju pretvorilo u rekonstrukciju. Da se na Savici Šancima nalaze brojni divlji deponiji i nije neka novost. Uvjerio se to i Bandić krajem ožujka kad je dan prije Uskrsa obišao jedan tamošnji deponij. Šokiran je poručio kako će se raditi na ovom problemu. I radi se, ali ne dovoljno brzo i ne na svim lokacijama, poručili su gradski HSLS-ovci. Ovako je gradonačelnik Bandić prije više od mjesec dana nazivao one koji su odgovorni za ovu ekološku bombu. To nisu Zagrepčani, to su hulje. I to su neodgovorni ljudi. A onda je nešto i obećao. Neću žaliti vremena ni novaca da uđemo u trag tim ljudima. Nastavili se ignorirati ovakav problem, gradski HSLS-ovci tvrde kako bi grad Zagreb mogao uskoro ostati bez pitke vode, dospiju li te štetne stvari u podzemne vode. A prema tvrdnjama HSLS-ovaca, ne radi se o bezopasnom otpadu. Mi smo više puta pozivali gradsku upravu da krene sa sanacijom odlagališta opasnog budonskog otpada Savica Šanci, na kojem se nalazi desetak ili možda više desetaka tisuća tona različitih vrsta opasnog otpada. Dakle, unutra se pretežno radi o budonskom otpadu. To je otpad koji je nastao 60. i 70. godina u naftnoj industriji. Ali tu je i drugi infektivni otpad, a dakle, ima naznaka da je tu i bivša vojska odlagala nekako oružje sa niskom razinom radioaktivnošću. Ističu kako je plan gospodarenja otpadom jako loš, posebno na ovom primjeru, jer ovakve lokacije plan uopće ne uključuje, što je zakonska obaveza. Po čemu je plan gospodarenja otpada loš na ovom primjeru? Zato što on uopće ne spominje ovakve primjere. A imate zapravo zakonsku obavezu da plan uključi dakle, popis lokacija i način sanacije tih lokacija onečišćenih otpada. A ovo su klasični primjeri. I to u zaštićenom prirodnom rezervatu. Iz HSLS-a ističu kako su vatrogasci na ovom ilegalnom odlagalištu intervenirali više od 20 puta, te da pojedinci očito ne žele riješiti ovaj problem. Nova moderna sportska dvorana i učionica od sljedeće školske godine, odnosno na jesen, očekuje mališane iz osnovne škole Tinu Ujević. Ovako trenutno izgleda sportska dvorana u osnovnoj školi Tin Ujević. Strunjače su toliko stare da se raspadaju, a lopta se u mreži ne može zadržati. Staro. A šta je staro? Klupe, strunjače i... Znači tamo se baš ne može igrati neki sport? Da. No od sljedeće godine škola dobiva novo ruho. Stara dvorana postati će moderna učionica, a na zelenoj površini mališani će zaigrati svoje najdraže sportove, jer upravo tu gradi se moderna dvorana. Ovo nama znači doslovce život. Dakle, stara škola, lijepa škola, praktički skoro u centru Zagreba. Trn je jedan divan kvart koji je sve više bliži centru i ima puno aktivnosti. Neadekvatna dvorana, neadekvatan sportski program za djecu. Polaganjem kamena temeljca jutro su i službeno otpočeli radovi. U sportskoj dvorani naći će se nove sprave, garderoba, ali i prostorija za učenike s motoričkim sposobnostima. Nakon početka radova na dvorani ćemo vrlo brzo započeti i energetsku obnovu kompletno školske zgrade, tako da će sljedeći godinu i nešto biti vrlo intenzivno. Stara gotovo jedno stoljeće osnovna škola Tina Ujevića jedna je od rijetkih u kojoj se od 6. razreda uči latinski jezik. Možda zbog toga bilježi i stalan porast učenika. Djeca iz ove škole velikim dijelom idu i u klasičnu gimnaziju i ona predstavlja, ja bih rekao, temeljnu instituciju kad je u pitanju obrazovanja najmlađih. Ova dvorana će sigurno značiti puno za rast i razvoj djece. A dok se ona ne izgradi, 333 učenika, koliko ih trenutno ima u školi, u sportskim aktivnostima uživati će na otvorenom igralištu. Sretna vijest za sve stripoljupce. Sutra počinje Međunarodni festival stripa. Organizatori su pripremili sajam stripova, različite izložbe, predavanja i još mnogo toga. Ljubitelji Alana Forda, Zagora, Dilana Doga sigurno neće propustiti 21. izdanje Međunarodnog festivala stripa. To je ove godine u petak, 11. svibnja u HDLU Meštrovićev paviljon.
počinje 21. međunarodni festival stripa, crtanja, romani, show Zagreb Comic Con. Znači, na festivalu mi organiziramo razne izložbe, konkretno ove godine izložbu Zagor 50 godina u Hrvatskoj, znači izložbu retrospektivnu našeg velikog crtača Julija Radirovića Julesa, izložbu Hrvatski strip za djecu, imamo goste iz Italije, Amerike, Argentine. Znači, naši gosti ovoga crtaju i potpisuju stripove za publiku, zatim imamo razgovore s publikom, predavanja, cosplay, tako da imamo vrlo, vrlo bogat program ove godine. Festival će i ove godine ugostiti zvučna imena iz svijeta stripa. Iz Hrvatske nam dolaze Nenad Bazinić i Tomislav Košta, iz Francuske Matthew Bonhomme, čiju smo prekrasnu izložbu Lucky Luka postavili u francusku medijateku. Zatim Roland Bossi, iz Italije nam dolaze scenarist, jedan od najpoznatijih scenarista Zagora, Moreno Buratini, pa i s njim dolaze i crtači Laurenti, Gioevito, Piccinelli. Iz Amerike nam dolazi Stan Sakai, crtač i scenarist, znači autor svjetski popularnog Usagi Joimba, i iz Argentine nam dolazi Horacio Altuna. Kako je Zagor bio i ostao sinonim i fenomen za strip, u sklopu festivala već je otvorena izložba 50 godina Zagora u Hrvatskoj. U Hrvatskoj je Zagor jedan od, ako ne i najpopularniji junak stripa, Zagor i Alan Ford. Tako da čim kažeš Zagor, čim kažete Zagor, zna se da, na koga se misli ono, i da je to strip. Evo, pripremili ste nešto i za najmlađe, bit će neki dječji program u sklopu ovog festivala? Pa da, ove godine imamo jako bogat dječji program, znači natječaj Mladi lav, na koji djeca mogu, znači mi damo temu i onda djeca crtaju svoje stripove u dvije dobne kategorije. Naš žiri bira pobjednike. Osim toga imamo radionice crtanja stripa za djecu, pa ćemo imati jednu izložbu za djecu, pa će biti radionica pričanja priča. Tako da svake godine radimo na tome da naš dječji program bude što raznovrsniji i bogatiji. Vidim, uživat će i veliki mali ljubitelji stripa. A kakva je popularnost stripova u Hrvatskoj? Čitaju li se oni? Pa popularnost, mislim da je popularnost stripa u Hrvatskoj danas da je jako visoka. Možda se ne tiskaju stripovi u nakladama kao prije 20 ili 30 godina, ali mi danas recimo imamo neke sadržaje koji su nastali. Znači, recimo svi ovi veliki finski hitovi, Avengersi, Batman, Spider-Man. Ulaz na sva događanja je besplatan, pa pozivamo velike i male stripoljubce da sljedeći vikend rezerviraju za uživanciju u junacima hrvatskih i stranih stripova. Do kraja dana očekuje nas oblačno vrijeme, a mogući su i lokalni pljuskovi. Pogledamo kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Sutra nas očekuje više oblačno vrijeme. Mjestimice će biti kiše ili pljuskova s grmljavinom, i to već od jutra. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura oko 15, najviše dnevno od 21 do 23 celzijevaca. Povoljne biometeorološke prilike od cijeloj zemlji bi trebale većine ljudi donijeti miran san i dobro raspoloženje. Stigli smo do kraja vijesti. Budite s nama i sutra u isto vrijeme, a dotad pratite program Z1 televizije. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.